svakom slučaju. Knjiga govori, kao što kolegica Koren rekla, donosi i sam učenički materijal i priču o njegovom nastavku, no sadrži i zapravo, što smo mogli na kraju krajeva i čuti iz riječi tvrtka Jakovina, zapravo sadrži priču o drugosti tog jednog projekta. Tako da mogli bismo reći da zapravo smo se ovdje okupili da predstavljamo jedan propali projekt ovdje. Dakle, kratko ponovim što knjiga sadrži. Znači, osim samog teksta separata, tako zove separata, znači dodata udžbenika za vremenu povijest, sadrži naše tekstove. Iz teksta kolegice Snježane najviše možete vi saznati o genezi cijelog projekta, o tome kak je tekla zapravo izrada materijala. Iz teksta koje je Jakovine najviše možete saznati o tome kako je cijela takozvana afera se odvijala. Ja sam se u svom tekstu najviše osvrnula na recenzije. Zapravo jedna od najvažnijih stvari koju bih volila ovdje naglasiti je to što nakon što je naš izborni plan, da tako kažem, propao, znači nakon što smo shvatili da se taj učenički materijal nikad kao takav neće pojaviti u školama, naša je ideja bila da se on objavi zajedno sa svim recenzijama koje su napisane o njemu i na temelju kojih zapravo je on na kraju krajeva i odbačen. Međutim, na taj način bi razgovarali u dokumenti, nažalost, većina recenzenata nije dala dokumenti pristanak na objavljivanje svojih recenzija. Ja mogu samo još jednom ovdje izraziti svoje žaljenje što se to dogodilo, jer ja bi bila zapravo najsretnija da ste u ovoj knjižici dobili i integralne verzije svih recenzija. Nažalost, to nije bilo moguće. Imate također u knjizi te odlomke iz onogodnih novinskih natpisa koje mogu zapravo još dodatno dočarati zapravo atmosferu u kojoj se priča razvijala tijekom leta 2005. godine. Također, unutra je i tekst akademika Nikše Stančića koji donosi svoje viđenje cijele priče, a moram ovdje spomenuti, ako ne znam da je to bilo izrečeno, akademik Stančić je bio predsjednik povjerenstva koje je formiralo ministarstvo, povjerenstva koje je nas stvorilo odabrano kao autore naručenog teksta i povjerenstvo koje je zapravo s nama diskutirao o tome tekstu i na kraju ga prihvatio. Nakon što se to dogodilo, je išao u grafičku pripremu i kao takav oblikovan trebao je biti samo predočen ministru na potvrđivanje. To je bila varijanta priče koju smo mi tada znali, odnosno ono što je bilo nama rečeno. Tu bi isto usput naglasila da sam udžbenički taj tekst dodatka je ovdje točno u takvoj varijanti u kakvoj je otišao ministarstvo, odnosno dalje na dodatne recenzije sa svim manjkavostima. Morate znati da je to bilo relativno kratak rok za prijevod i zapravo kad prelistate vidjet ćete da ima u tekstu još uvijek i tipfelera, što jedna slika nedostaje jer smo do tog trenutka nismo ih uspjeli prilagoditi, što ima na kraju krajeva nekih propusta koje bismo vjerojatno u daljem
dolar bi otklonili. Međutim, nama je stalo da zapravo čitatelj ove knjige vide tekst takvim kakav je bio, znači ne prevađen i originalno. Što bi želala naglasiti? I već na točno već spomenula diskusiju koja se vodila, ali i kolege moje su o tome govorili, to je bila diskusija o pravom smislu te riječi. Jer i sama činjenica da iz tih medijskih kuća iz kojih se nas napadalo, nikad se pravo nije tražilo gledanje na tak kažem naše strane, pokazuje da zapravo nije postojala namjera da se o svemu tome uistinu raspravlja. I što bi još dodala? Ono što gospodin Bogdan rekao, da nije volio povijest jer je u principu zasvatio da se ona često mijenja. To je posljedica upravo onog načina i onog pristupa poučavanju povijesti koji je bio dominantan, ako ne i jedini dugo godina i to ne samo u Hrvatskoj, nego i diljem Europe i svijeta, a to da se učenicima prezentira takozvana istina koju oni trebaju samo naučiti na pamet. Cijeli temelj onog novog pristupa poučavanju povijesti jest razumijevanje toga da to što se nalazi među historiografijom nema apsolutno nikakvu vrijednost ako ne znamo odakle te informacije, odakle ta interpretacija dolazi. I mi smo u ovom našem učeničkom tekstu pokušali učenicima ilustrirati na primjerima tamo gdje je to bilo moguće na način prilagođen uzrastu djece pokazati kako povjesničari dolaze do svojih zaključaka. I doskočiti na neki način, odnosno postići jedan od glavnih ciljeva moderne nastave povijesti, a to jest tome da povijest posluži tome da učenici, odnosno buduće odrasli građani, razumiju svijet u kojem žive i razumiju odakle toliko kontradiktornih često informacija, da se znaju nositi sa tim mnoštvom informacija koje svako od nas svaki dan dobiva. I da razumiju što je zapravo povijest. Tako da za kraj samo rekao da slažem se s kojom povijem da ono što imamo u ovoj knjizi jedna povijest više historija je zapravo možda najviše priča o Hrvatskoj 2005. godini. O Hrvatskoj u kojoj se događala ta priča vezana uz dodatak, a sam ću procijeniti koliko se ta Hrvatska 2005. razlikovala i ne od današnje Hrvatske. Hvala puno. I na kraju još urednica Maja Dubljević. Dobar dan. Ja ću govoriti isključivo sa pozicija urednice publikacije na povijesti historija, imajući pritom na umu da mi je vrlo važno reći vam što je nas u dokumenti tako visoko motiviralo da objavimo upravo ovakvu jednu publikaciju. Dokumenta je Centar za suočavanje sa prošlošću, a s obzirom da je dodatak udžbenicima za najnoviju povijest svojodobno, što je evidentno i prema već rečenom, izazvalo jednu vrlo veliku društvenu reakciju, počeći od reakcije medija, što smo pokušali dokumentirati kroz preslike novinskih tekstova u ovoj publikaciji, pa do toga da smo pokušali, nažalost, neuspješno,
izrazito žao, ali dakle i to je bilo pokušano, pa do nekakve prepiske koja se vodila u vrijeme procesa pregovaranja ministarstva i ostalih sudionika, ne bili se taj dodatak učbenicima za najnoviju povijest na koncu porodio, da se tako izrazim. Dakle, tu je uključeno nekoliko vrlo važnih segmenata hrvatskog društva, imamo medije, imamo dio znanstvene zajednice i imamo vlast, da se tako kratko izrazim, koji utječu na nekako kreiranje društvene zbilje u Hrvatskoj i mislim da zapravo se kroz to prelama i vidi uopće jedna kapacitiranost hrvatskog društva ili barem jednog dobrog dijela hrvatskog društva da se na jedan sustavan, na jedan strukturirani način suoči sa svojom prvenstveno novijom povijesti. Ja ću se sad osvrnuti malo podrobnije na ta tri segmenta. Što se recenzije tiče, nažalost, ja ću ih komentirati vrlo kratko s obzirom da ih nemate mogućnost sami pročitati. Onoliko koliko sam ja došla, ja sam dobila uvid u njih, naime pročitala sam ih i činjenica jest ta da se u dobrom dijelu recenzija, da se dobar dio recenzija bez pardona može nazvati pukom politizacijom koja je vrlo lako prepoznatljiva. Dakle, pritom se odustalo od nekih znanstvenih standarda za što se pretpostavlja da bi trebali biti osnovu recenziranju naprosto udžbenika, odnosno materijala koji bi trebao ići učenicima, koji bi trebao biti prezentiran učenicima i da se dakle ušlo u jednu sferu politizacije, lako prepoznatljivu sferu politizacije. S druge strane imamo medije. Kada pogledate, to je dokumentirano u ovoj našoj publikaciji, kada pogledate tu harku koja je nesumnjivo harka koja je nastala, naprosto se na neki način može doći do zaključka, pa može se vidjeti zapravo kojim je sve oružje spremno hrvatsko društvo koristiti se samo da utiša one koji mu remete mira sam. Ja ću se sad malo ovako slikovito izraziti, a mislim da je dodatak zapravo bio jedan okidač. Više je bilo takvih okidača kroz ovih, ne znam, recimo 15-ak i više godina. Dodatak je bio jedan od okidača sasvim izvjesno i mediji su naprosto, dio medija je naprosto podivljeno. I treće, mislim da je to i kolega Jakovina govorio, treće, vidimo kako funkcionira ministarstvo, koji isto je jedan vrlo važan društveni segment. Vidimo koliko traju njihovi pregovori, koliko njima treba da oni izrode jedan projekt i kad stane. Kad možete očekivati da će stati, da će cijela priča biti završena i da oni odustaju, da se više nisu spremni konfrontirati sa situacijom. Dokumenta kao Centar za suočavanje s prošlošću nama je to naprosto kao slika jednog društvenog razdoblja u Hrvatskoj i velikih društvenih kapaciteta u Hrvatskoj da se suoči sa svojom novijom povijesti. Nama je to bila savršena prilika da to objedinimo na jednom mjestu uz dodatak koji je konačno imao priliku, odnosno nije dodatak imao priliku, nego su njegovi autori i autorici imali priliku da javnosti taj dodatak daju na uvid. Nama je to bila fantastična prilika, to bude, možda je pretenciozno reći, ali možda na nekoj nižoj razini, evo bit ću lažno skromna, da to bude naprosto svjedočanstvo jednog vremena. Eto. Hvala Maju. Za oni koji su danas tu, knjiga se danas prodaje po promotivnoj cijeni od 60 kuna, a inače ćete je moraš kupiti u knjižari Nova koja nam je izašla u susret, dajući prostor za ovu promociju, puno hvala na tome. I ja ću vas moliti da prenesete prijateljima i kolegama novu ovdje kupiti knjigu, ali otvorili smo za pitanja, mislim da su autori i autorice vrlo radoznali oko toga. Koja vam pitanja sad padaju na pamet? Možda niste ni znali da će biti pitanje. Pa sam vas sad malo iznenadila ovom pomodom, ali
svoje prosude koje su de facto bila recenzije, ministarstvo je nakon toga poslalo tekst na dodatne recenzije. Ja bih rekao, usudila bi se reći ovako, to je otvoreno, odabranim recenzijama. Mislim da je to bitno kod predstavljanja restarne, istakle ste pozitivistički stav u jednom vremenu odnosno na ministarstvo, ali u jednom riječu ipak je tu se malo da stvare zavuna restarne. Da mogu dodati ne samo to, da biste gledali ukupnost historiografije, onda su važne i vrlo velike ustanove reagirale pozitivno, kao što je recimo ocjen za povijest Filozofskog fakulteta, ali čak to nije bitno. U javnosti se vrlo često na toj famoznoj staroj trajnoj opreci između instituta i fakulteta s njom se operirao, iako je institut u povjerenstvu u ministarstvu predstavio čovjek koji je voditelj projekta Domovinskog rata u tom istom institutu. Dakle, njihov glavni čovjek za Domovinski rat je suglasio se s ovim tekstom, da bi onda iz instituta došle i negativne recenzije koje su i onda se s tim operiralo kao jednom činjenicom. Tako da, naravno da su stvari razlomljene na tisuću mjesta, ono što sam vam rekao o problematičnosti objektivnog gledanja na prošlost, međutim, to je bilo frustrirajuće, bilo je još sitnijih stvari koje mi ovdje spominjemo da se operiralo sa krivim imenima. Da je netko potpisao recenziju pozitivnu u ime neke ustanove koji nije, pa ste onda imali silan napor da to pokušate demantirati u javnosti, jer nije išlo. Ono što sam ja pokazao novinama da vi koliko god pričali u jednom mediju, i to u vrlo čitanom mediju, kao što je bio Jutarnji list, recimo drugi medij na to apsolutno nije reagirao. Oni kao da se ništa ne događalo, svi ti kolumnisti kao da nikakav demant i čak i ovakvih benignih stvari nije išao, apsolutno to nisu usvajali. I to je, mislim, u mene to strašno smetalo. Ja ovdje, nažalost, to je greška u separatu koju sam ja kasnije vidio. Jedna osoba koja je, jedan general kojeg ja poznam osobno, je iz Požege, koji predavao opće narodnu obranu u školi, ja sam pisao da ja ne mogu vjerovati, a dakle čovjek koji zna članove moje obitelji koji su se borili u ratu i tako dalje, da je on na jednoj tribini, doduše bio, ja ne mogu reći da je, ne znam što je govorio, ali dakle osoba koja sasvim sigurno zna kako to izgleda podučavati iz ideologiziranih udžbenika, da je on zapravo držao, čuvao leđa onima koji su nas napadali, i što je važno, bez citata. Vi nećete jutak u Večernjem listu ili drugim medijima naći citate. Tu nema citata. Fokus, hrvatsko slovo, tu nigdje nema citata iz teksta. I to je osnovna stvar, to je osnovni problem kojeg sam ja imao. Ja sam dobio kasnije e-mail od nekoliko studenta koji su pitali gdje mogu pronaći tekst. I to je najbolje što su ti studenti mogli napraviti, jer su htjeli za sebe pročitati. I mi smo zapravo samo to tražili. Zbog toga je veliki problem što recenzenti se nisu suglasili, meni je jasno zašto se oni nisu suglasili s tim. Jer to bi u normalnoj zemlji za znanstvenu karijeru nekih koji mogu biti vrlo loši. Ali to je isto tako skandalozno. Zato sam rekao, treba netko preuzeti jednog dana odgovornost. Ako ste već ušli, mislim, ako se mi smatramo, moramo se smatrati posebno ozbiljnim, ali svakako ne neozbiljnim osobama, ali ne možete nekoga vući mjesecima s njim tražiti da radi nekakve stvari, a onda jednostavno od toga odustati. To se jednostavno u pristojnom društvu ne radi. I mislim da je, s moje strane, to je satisfakcija. Mi smo pokazali da ti ljudi koji su s nama razgovarali su jednu priču govorili, nakon što je to sve prošlo. Ministarstvo je nama nudilo da će ono tiskati ovu knjigu. I nudili su njegove odmah velike nagrade, ne biste mi rovali, koje smo mi smanjivali. Ja imam tekstove ugovore koje ministarstvo s nama bilo spremno potpisivati, da bi onda od toga odustali. A to se ne radi tako. Zašto to radi? Zbog čega vučete ljudi za nos? Osim ako ne kupujete vrijeme, mislim da će to onda se razvoditi, pa od toga neće biti ništa. Ali ja mislim da državni tajnici, pomoćnici ministra ne trebaju trošiti vrijeme koje mi svi plaćamo da bi na takav način stvar isplatili. Meni se to čini besmisleno trošenje naših sredstava. Tako da, ako bi to bila poruka, onda je to vrlo dobro. Ali, nažalost, bez strukturalne stvari u našoj znanosti tim nećemo riješiti. Možda neko potaknuti da počne razmišljati i kao što sam rekao,
kratka, upućena na dodatne recenzije na adrese četiri institucija i komisija, znači to je bilo Filozofski odsjek za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu, Hrvatski institut za povijest, Povjerenstvo za povijest HNOS-a i Povjerenstvo za udžbenike pri ministarstvu. Znači, to su bile četiri adrese, međutim recenzije koje su stigle, to nisu bile četiri recenzije. Nego je situacija izgledala, što isto to pronaći ćete i u našim tekstovima ta objašnjenja, ali možda ukratko da razjasnim. Recimo, od Filozofskog fakulteta, od odsjeka za povijest, bila je jedna recenzija u ime odsjeka za povijest, a iz drugih institucija je stiglo više recenzija. Recimo, stigla je recenzija u ime instituta, ali iz instituta su još dodatne negativne recenzije dolazile. Tako ja zapravo ne znam, mislim da ja vidim na kraju krajeva u formalnom smislu kad bi se ministarstvo, kad bi se jedna ozbiljna institucija trebala podnijeti, kad traži mišljenje ustanova, dobiva više mišljenja, mislim, jel to sad više negativnih recenzija ili jednu, mislim. Možda samo što jednu stvar dodam, evo, prije nego gospodin postavio pitanje, što isto bilo zanimljivo jest da su se recenzije pojavile u medijima prije nego što smo ih mi dobili kao autori. Utorak je Nova TV i Večeri su objavili u Večernju srijedu, ja mislim, tekstove recenzija, mi smo dobili u petak. To moram reći, vrlo nekako od strane ministarstva, tek na naše inzistiranje. Mislim da je taj podatak površno govori o cijelom procesu. Ja sam ovako dolazio odmor u nadi da ću, budući sam bio jedan od privilegiranih koji je tekst vašeg priručnika, kako mogu nazvati, dobio među prvima u Osijeku i nažalost nekako sam vam dužnik svima vama, pa uključujući vama koji me slušate, jer mimo dobrih želja nisam uspio taj po meni dalekosežno značajni i vrijedni tekst proraditi do razine kakvu ona treba. Dakle, bar da ga pročitam do kraja. Ostajem na to dužnik. A istodobno taj projekt koje gospođa Nada Radičić nazvala, siguran sam da treba i ovakvome izdanju uzeti skrbno. To znači, on ni u kojem slučaju nije propao. Propao je, kako vidimo, tamo gdje stvari u Hrvata i ondašnjih nacija uglavnom propadaju. U institucijama države, u superstrukturi, tu vidimo katastrofičnu izgledu naših povijesti, po načinu na koji se države ovdje survavaju preko gomile leševa i krvi, kako se odvija cjelokupni znanstveno-ideologijsko-medijsko-rudnalistički proizvodno-simbolički povod. Tu vidimo da imamo posla samo sa kontinuitetom katastrofa, tako rekući. I zapravo
suvislo pročitano u referijenu svoje okolini. Dakle, mislim, još uvijek jednako se pokazuje da je diskusija zapinje na razini kako recipiraju tijela vlasti, konkretno ministarstvo znanosti, ovakav jedan tekst. Ono da kažem što bih volio i želio da vam se dogodi u budućnosti, to je da se doista otvori diskusija o onome što ovdje sadržano rečeno. Dakle, o vašoj interpretaciji tih katastrofičkih, burnih, prevratničkih posljednjih 30 godina jugoslavenske i povijesti postjugoslavenskih zemalja. Tu bih čini mi se kao neko koji je studirao filozofiju, mogao biti kao kritički čitalac vama koristan. Jer jako sam svjestan da je ovo tekst za razinu srednje škole. Osnovne razine škole, 14-godišnjaci. Dajem kompliment jer sam previdio dakle, da je čak vaša ambicija čini se čak i nadišla receptivne kapacitete, bojim se, hrvatskih učenika. I očito da nam pošla i receptivne kapacitete hrvatske nacionalne elite, bolje reći nacionalističke elite. Sadržajno govoreći o vašem radu, ja vam kažem, moram priznati da govorim više zbog toga što sam potaknut i ovom diskusijom i kontekstom u kojem sam opće srećen da govorim, nego što sam ispehao ono što želim reći. I kažem, govorim u samom slučaju i zahvalnosti što ste me potakli uopće da vas ozbiljno čitam i da vam budem zahvalan na nizu novosti od kojih je većina uvodničara govorila. I nasuprot dakle toj mojoj potrebi da neuspješno domislim tako teške stvari kao što su sažimanje tih 30 godina novije povijesti. Sad sam i izgubio nit, ali ću reći za kraj, odnosno pokušat ću reći što mi je sadržajno nedostajalo u onom dijelu teksta koji sam razumio i pročitao. Čini mi se da vam sam zato i počeo zapravo čitanje u nadi da će mi svi problemi koje ćete ovdje prezentirati, dakle,
Dakle, ono što mi je nedostajalo i što bi bilo lijepo da ste dobili priliku i posredstvom proučenih recenzija i u kasnijem dovršetku vašeg rada izvesti, to je zapravo nekoliko stvari koje se tiču čak terminologije. Nisam čak siguran ni koliko je distinkcija povijesti i historiografije posve skrupulozno i domišljeno održavana. I koliko je zapravo, bar sam tek odabrao iz ovih uvodnih tekstova, uvodnih stranica koje sam vidio. Nadalje, što je važno za interpretaciju takozvanih subjektivnih čimbenika i događanja, a na početku prije svega Sajma komunizma Jugoslavije, na jednom mjestu je preuzeto, čini mi se, nekritički samorazumijevanje Saveza komunista, da budem precizan, radi se o